Ovaj svijet i sve što se događa u njemu možemo posmatrati iz dvije perspektive. Ateističke, koja nas uvjerava da nema Boga i da zbog toga treba mirno da spavamo. A onda, s obzirom da naš život nema smisao ni svrhu, jednostavno smo osuđeni na bol, patnju, razočarenje i propadanje. Bez ikakvog objašnjenja, bez odgovora i bez nade da nas s one strane vidljive stvarnosti s kojom se danas uočavamo čeka i da postoji nešto bolje. Nasuprot ovome stoji jedan sveobuhvatni stav. Da postoji Bog, stvoritelj svega vidljivog i nevidljivog, i da stoga mi tu nismo slučajno, već s namjerom, svrhom i ciljem. Otuda sva složenost, sva kompleksnost i sva ljepota živog svijeta, inteligencija, osjećanja i stvaralačke sposobnosti u nama. To je ono o čemu nas uči Biblija, koja za sebe tvrdi da je Božja riječ. Međutim, i tada nam preostaje mnogo pitanja koja traže svoj odgovor. A neka od njih su: ako postoji Bog, da li mu je stalo do nas? Da li je on odgovoran za sve što se događa u našem svijetu? Na kojim principima počiva njegova vlast? Da li možemo komunicirati sa njim? Da li je priča o žigu zvijeri istinita i, ako jeste, da li nas on može zaštititi? Da li nam Bog daje nadu za budućnost? Pozivam vas da nam se pridružite u potrazi za biblijskim odgovorima na ova pitanja.